Izgled našeg grafika možemo da prilagodimo tako što ćemo podesiti vertikalnu i horizontalnu osu. A ako kliknemo desnim tasterom na Y osu, možemo da vidimo donju vrijednost. Evo, ja ću sad to postaviti na 0 i gornju maksimalnu vrijednost postavit ću na 10 mA. Okay. I sad obratite pažnju da ova podjela nije baš ugodna oku, pa evo ja ću to promijeniti da imamo recimo na svaki miliamper podiok. Evo, to ćemo dobiti na ovaj način. Isto možemo uraditi na X osi desnim klikom. Ako krenemo od 0 do recimo 5 kΩ, a podiok je postavimo na 500 ohma i ovdje možemo kliknemo OK. Sa ovakvog grafika daleko je lakše utvrditi gdje su tačke od interesa. Pogledajmo kako još možemo mijenjati vrijednost parametra. Kliknite desnim tasterom na direktivu Step, dobit ćemo ovaj prozor i sada već ovdje vidimo kako u grafičkom interfejsu se može zadati lista, odnosno direktiva param_list koju smo već otkucali. Da bismo promjenljivu R_var mijenjali kao što smo mijenjali i napon u nekoj od prethodnih simulacija, treba da ovdje izaberemo linear i sad možemo da izaberemo početnu vrijednost, evo recimo neka to bude 100 ohma, krajnju vrijednost, neka to bude kiloohm i korak, odnosno vrijednost za koju će se uvećavati vrijednost promjenljive R_var prilikom svake od simulacija. Evo, neka korak bude 100 ohma. To znači da ćemo ukupno izvršiti 10 simulacija. Prvu za 100 ohma, drugu za 100 plus 100, 200, treću za 300 i tako dalje do 1000, odnosno 1 kiloohm. Primijetite promjenu sintakse ovdje, dakle piše R_var mijenjaj od 100 do kiloohm sa uvećanjima od po 100 ohma ili u koracima od po 100 ohma, a to ćemo u stvari sprovesti ako kliknemo ovdje i dobijamo ovakav grafik koji možemo još malo dotjerati na već poznat način. Prilagodim Y osu i mogu isto da uradim sa X osom. Pa je sada potpuno očigledno da na svakom ovom podioku imamo izračunatu vrijednost struje, a ova kriva u stvari nastaje spajanjem tih tačaka.